U Europu 2013. mogla ući sa dvoglavim orlom na gradskoj Uri. Priča o njemu počela još u 17. stoljeću i od tada dvoglavog orla skidaju i ponovo ga stavljaju. Sve je završilo u Jugoslaviji 1949. godine, kada je skinut posljednji put. Orao bi mogao ponovo sletjeti na gradsku Uru. Konzervatorski odjel dao je zeleno svjetlo za ponovno postavljanje orla, no na Uru će se vratiti potpuno novi orao s obzirom da replika ne dolazi u obzir zbog ne baš umjetnički vrijednog originala. Tako da razmišljamo o jednom potpuno novom rješenju, barem kada je u pitanju postava skulpture. Za povratak orla već se nekoliko godina zalaže i Lista za Rijeku, u kojoj smatraju da se nema što više čekati, te da bi se dvoglavi orao mogao vratiti već ove godine. Ja se nadam da će ipak grad iznaći sredstva i volju da do toga dođe, pogotovo što se ne radi o nekim značajnim sredstvima koje će opteretiti građane. Povratak orla stavljen je i u virtualnu igru grada Proračunaj me, u kojoj građani sami mogu odrediti gradske prioritete. Ovisno o tome što će pokazati idejno rješenje i troškovnik, odnosno stava građana, vidjet ćemo hoće li se to naći u proračunu za 2013. godinu. Iako ima i protivnika povratku orla, većina povjesničara smatra da je gradskom grbu mjesto na gradskom tornju. Istina je da gradski toranj, odnosno orao na vrhu gradskog tornja nije u ovom trenutku baš neka veliki prioritet s obzirom na financijski nevesela vremena u kojima živimo, ali mislim da je uvijek dobro činiti dobro, ako to možemo, pogotovo ako je to na tako vidljivom i simbolički važnom mjestu kao što je vrh gradskog tornja. Dvoglavog orla burne povijesti odobrio je Leopold I, jednu glavu mu je odrubio D'Annunzio, a maknut je posljednji put za vrijeme Jugoslavije jer je bio nenarodni simbol. Dvoglavi orao mogao bi dobiti za nešto više od godinu dana i prvu priliku u Hrvatskoj. Pa mnogi su ga skidali i stavljali, tko zna što će biti jednog dana. Mi ne možemo biti prognozeri za 200 godina, možda opet neko se pametan pod navodnicima sjeti da ga skine.